Ovo sve uključujemo. Hoćemo onda uvrno pitanje. Odmah, da. S pitanjem, kad se, je li N1 spreman? Ne znam, reklame. Ajde, proćemo reklame. Izvolite. Ministre, evo vidimo da je Dalmacija već nekoliko dana praktički rekorder po broju zaraženih. Razmišljali se o pooštravanju mjera upravo za Dalmatinske županije? Mi smo, ako se sjećate, već prije nekih 10 dana najavili ono što smo vidjeli, a to je da se broj novozaraženih u dalmatinskim županijama povećava. Mislim da sam baš bio u Zadru po nekom drugom prigodom. Evo, to se nažalost potvrđuje. Mi smo sugerirali i kroz naše odluke da županijski zavodi za javno zdravstvo zapravo prate situaciju na svom terenu i da ovisno o tome kako vide razvoj situacije, da budu angažirani prije svega oko toga da li i pod kojim uvjetima pustiti da se organiziraju određeni događaj, jer sad smo u tom dobu godine kad se nedavno je bio Badnjak, odnosno Božić, sad je nova godina. Ono što znamo točno, to je da se širi nekoliko puta brže, otprilike 4 puta brže. Što se tiče težine kliničke slike, izgleda da su to ipak blaže slike, da se rijeđe spušta na pluća, odnosno plućnu infekciju, odnosno upalu pluća, nego što je to bilo sa deltom i sa ranijim varijantama. Međutim, to još uvijek treba pričekati da dobijemo jednu pravu znanstvenu potvrdu toga. Prema tome, kažem, još uvijek je više pitanja na koje čekamo odgovor, ali moramo funkcionirati u međuvremenu i zbog toga i donosimo takve mjere koje moraju uključiti sve ovo o čemu sam i malo prije govorio.